Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme netko iz mnoštva reče Isusu: Učitelju, reci mome bratu da podijeli sa mnom baštinu. Na tom on reče: Čovječe, tko me postavio sucem ili dijeliocem nad vama? I dometnu im: Klonite se i čuvajte svake pohlepe. Koliko god netko obilovao, život mu nije u onom što posjeduje. Kaza im i prispodobu: Nekomu bogatu čovjeku obilno urodi zemlja, pa u sebi razmišljaše: Što da učinim? Nemam gdje skupiti svoju ljetinu. I reče: Evo što ću učiniti. Srušit ću svoje žitnice i podignuti veće, pa ću ondje zgrnuti sve žito i dobra svoja. Tada ću reći duši svojoj: Dušo, evo imaš u zalihi mnogo dobara za godine mnoge. Počivaj, jedi, pij, uživaj. Ali Bog mu reče: Bezumniče, već noćas duša će se tvoja zaiskati od tebe. A što si pripravio, čije će biti? Tako biva s onim koji sebi zgrče blago, a ne bogati se u Bogu. Dragi brate i draga sestro, evo ovo današnje evanđelje svjedoči nam da postoje dvije vrste bogatstva. Evo prvo bogatstvo, upravo specifično je po tome da čovjek koliko posjeduje, čovjek koliko zarađuje, čovjek koliko ima nekakve dobrobiti, toliko je na nekakvoj skali evo bogat ili siromašan. Isus govori konkretno i tu se odjeljuje: ja ne želim biti evo sudac takvoga bogatstva, odnosno ja ne želim sad davati norme koliko neko mora biti na takav način bogat, evo da bi se zaslužio kraljevstvo nebesko, da bi u konačnici došao u raj. Ali Isus govori, evo postoji ta jedna druga vrsta bogatstva i želim da također i ti, dragi brate i draga sestro, posjeduješ što više toga bogatstva kod Boga, što više tih dobrih djela, što više pobožnosti, što više milosti. I govori, tko je bogat kod Boga, koliko si tamo bogat kod Boga, e tad te ja mogu suditi. Baš kao što u ovoj prispodobi Isus govori, evo, zar ne znaš, bezumniče, da će se još večeras tvoja duša zatražiti da stane pred lice Božije. I to je ono što će biti mjereno. To je ono što će biti ulaz ili izlaz. To je ono gdje će Isus se pokazati kao sudac. Zato nek se nikad ne umorimo biti bogati kod Boga, da na takav način možemo jedan dan i posjedovati to njegovo kraljestvo.